sutra u prvom dijelu dana na sjeveroistoku oblačno s kišom. U ostalim područjima umjereno oblačno sa sunčanim periodima. Tokom dana će u cijeloj zemlji doći do smanjenja oblačnosti uz više sunca. Jutarnja temperatura od 9 do 14, a najviša dnevna od 17 do 25 stepeni Celzijusa. Petak i subotu će prije podne u cijeloj zemlji biti umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Tokom dana će na oblaka postati intenzivnija uz obilne kišne padavine.